što mislite o tome i daje li to novi neki vjetar u leđa kada govorimo o odnosima HDZ-a i Domovinskog pokreta? Pa evo, predsjednik je na kraju današnje naše sastanka spomenuo i taj podatak da je DORH obustavio, odnosno postupak, nije pokrenuo postupak po prijavi, kaznenoj prijavi. Nismo to previše komentirali, mi smo o tome upoznat i znali smo to u trenutku formiranja vlade parlamentarne većine. Prema tome, vjerojatno je bilo bolje da je s obzirom na činjenicu da je ishod tog te prijave po nama bio poznat odmah kad je ta prijava i podnesena, da se on povukao, ali to jasno neće na nikakav način remetiti odnose u parlamentarnoj većini. Mi smo to očekivali, to smo znali, a kao što znate, ja vam ne komentiram postupanja državnog odvjetništva, ali u ovom konkretnom slučaju, ono što mogu reći, mi smo takav ishod i očekivali. Ministre, da se odmah nadovežemo onda na pitanja DP-a pa i koalicije. Kada je riječ o ovom zahtjevu dijela opozicije, odnosno Mosta, za osnivanje istražnog povjerenstva koje bi istražilo situaciju oko COVID-a, je li kako se to sve tada radilo, Domovinski pokret je promijenio svoj stav, čini se, bar dio Domovinskog pokreta, kako nam se sada čini. Oni su prošle godine, zapravo prije svega par mjeseci, bili na toj strani, jeli, htjeli su i sami to istražiti. Sada, čini se, jedan njihov ministar će biti na drugoj strani, pa će braniti stav vlade koji je suprotan od stava Mosta. Kako bi to moglo utjecati i kako gledate na tu promjenu stajališta? Pa najprije mi se čini da je otvaranje ili preotvaranje rasprave o nečemu što je u Hrvatskom saboru raspravljeno i o čemu je glasovano. Jedan pokušaj zametanja, rekao bih, jednog odnosa koji bi mogao narušiti odnose u vladajućoj većini, dakle u parlamentarnoj većini. Mi smo o tome raspravili, vlada se o tome očitovala, vlada se ponovno o tome očitovala prošli tjedan, ako se ne varam, u kojemu smo rekli da smo naš stav o postupanju vlade i stožera u postupku, odnosno tijekom pandemije COVID-19 provodili na način da je Ustavni sud temeljem brojnih ustavnih tužbi kojima se propitkivalo ustavnost i zakonitost rada Hrvatskoga sabora i Hrvatske vlade, a prije svega stožera, da je bio u skladu sa Hrvatskim ustavom. Da sve što je rađeno, rađeno je u skladu sa preporukama struke, preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, i da smo u tome bili uspješni. Da smo paralelno sa mjerama koje je provodio stožer civilne zaštite, a koji je bio utemeljen u zakonu o civilnoj zaštiti i o zakonu o postupanju, odnosno borbi protiv zaraznih bolesti u Hrvatskoj, da je apsolutno je vlada, pored tih mjera koje smo provodili preko civilnog stožera, donosili brojne mjere kojim smo očuvali standard hrvatskih građana, pa smo bili uveli, i sjećate se, COVID potpore, kojima smo potporama sačuvali preko 800.000 radnih mjesta u Hrvatskoj. Te su potpore isporučene hrvatskim poduzetnicima za njih 120, i da je tako postupanje i stožera civilne zaštite s jedne strane, a s druge strane i brojnim mjerama vlade Republike Hrvatske, Hrvatska nakon pandemije bila najbrže rastuće gospodarstvo na razini Europske unije. To svakako ne treba smetnuti s uma kada govorimo o tom vremenu koje je moglo završiti kudikamo gore. A sjećam se, tada sam bio u Hrvatskom saboru, da je tada tadašnji predsjednik SDP-a, nagovještavao da ćemo kako ne znamo upravljati tom krizom, niti zdravstvenom, niti financijskom, niti gospodarskom krizom koja je se praktično događala u vrijeme kada je čitavo gospodarstvo u Hrvatskoj i Europi bilo zatvoreno, da će kao epilog toga biti 400.000 nezaposlenih u Hrvatskoj. Ne, se to nije dogodilo, nego smo našim ponašanjem, postupanjem i u dijelu koji se odnosi na zaštitu zdravlja naših sugrađana u borbi protiv pandemije COVID-19 s jedne strane i s druge strane, kako bismo očuvali hrvatsko gospodarstvo, hrvatska radna mjesta, kako bi naši poduzetnici dalje bili likvidni, kako bi mogli nakon izlaska krize nastaviti sa svojim radom, da smo u određenom trenutku povukli intervencijske mjere
koje nisu imanentne tržišnim gospodarstvima kao što je Hrvatsko, ali smo postupili ispravno i rezultat toga je činjenica, rekao sam, da kada mjerimo naš BDP u vremenu 2019. prije pandemije i 2023. nakon izlaska iz te pandemije, onda smo rasli najbrže. I to je najbolje pokazatelj da smo postupili ispravno. No ne bi samo po sebi to bilo ispravno, da Ustavni sud Republike Hrvatske nije ocijenio da je u tim vremenima hrvatska vlada bila vlasna tako postupati i hrvatska vlada, a i stožer civilne zaštite. Pa prema tome za nas je ta priča bila zatvorena, zaključena i o tome smo raspravljali zadnji puta prošle jeseni na prijedlog za osnivanje istražnog povjerenstva kojeg smo tada odbili, kojega ćemo odbiti i ovaj puta. Ono što je već raspravljeno za nas je završena priča, a ovo, rekao sam, ovo doživljavamo kao pokušaj da se umetne jedna igla koja bi remetila odnose u parlamentarnoj većini. Domovinski pokret će glasovati onako kako smo se dogovorili na vladajućoj većini. Na kraju krajeva i ministri DP-a su tako izvješće i prihvatili, za mene to nije ništa sporno. E to smo htjeli vidjeti, dakle, sami kažete, prošle jeseni je bila ta rasprava, DP je tad imao jedno stajalište, sada bar njihovi ministri imaju, čini se, drugo stajalište, je li kada vi to gledate, čini li vam se da su promijenili mišljenje jer ste ih uspjeli uvjeriti u ovo što ste sada ispričali, povjerovali su vam ili se radi o tome da im se omilila vlast pa vas podržavaju bez obzira na nekako možda privatna stajališta? Ma... Jer gospodin ja Petrnjeli danas dao naslutiti da klub može drugačije možda razmišljati od ministara koji su glasali. Pa sad, ima li tu nekog još raskola dodatnog? Pa to sam vam rekao. Dakle, ulaskom u parlamentarnu većinu postoje teme na kojima se i ne moramo do kraja složiti. Ali uvjet funkcioniranja svake parlamentarne većine jest dijelom i kompromis. I na nekim temama moramo znati da nam je, da neke teme, neka otvorena pitanja moramo biti spremni prihvatiti ako nam je cilj da vlada i dalje nastavlja raditi. I mi smo u tom kontekstu jasno sa našim kolegama iskomunicirali sve ono što smo napravili, ponovno smo o tome raspravljali i epilog je to kao što sam rekao, na to je da će ovaj prijedlog za osnivanjem istražnog povjerenstva biti odbačen, odnosno prihvaćen prijedlog vlade da se ne prihvati prijedlog za osnivanjem istražnog povjerenstva. Znači, možemo zaključiti da je DP pristao na kompromis, da su napravili još jednom taj korak prema vama i napravit će onako kako zapravo vlade. Pa ja sam vam rekao da u funkcioniranju svake parlamentarne većine svaka od stranaka mora da treba naći zajednički jezik, zajednički dogovor, zajedničko rješenje i pri tome jasno svatko od nas treba dati svoj doprinos.